upala zubnog mesa, desni, gingivitis i paradontoza su jedan od velikih izvora uzroka nastana većine bolesti pa sve do razvoja tumora. Radi se o kroničnoj infekciji gdje bakterija pusta u štetne tvari koje pokreću imunološki sustav da pokrene autoimune bolesti da se razvije, razvoja tumora do razvoja moždanog srčanog udara dijabetesa. Zato je iznimno bitno držati upale u zubne šupljine pod kontrolom. I zubari imaju neizmjerno važnu ulogu da očuvaju naše zdravlje tako da nas štite od infekcija. Danas ću napraviti primjer liječenja, znači upale zubnog mesa koje je komplicirano sa paradontozom, gdje ću davati injekcije egzosoma koje će smiriti upalu u kombinaciji sa rasterećenim čišćenjem krvi i tako ću staviti pod kontrolu upalu zubnog mesa. Znači koriste se egzosome ili matične stanice koje se ubrizgavaju zubno meso, one smanjuju upalu i na taj način se oporavlja zubno meso. Ovo je trenutno najefikasnija metoda koja se koristi za upalu zubnog mesa i jako pomaže dobro kod paradontoze. Naravno, sve ovo ne vrijedi bez stomatologa i zato je upravo jako bitan interdisciplinarni pristup gdje se kombinira stručnjak regenerativne medicine sa stomatologijom kako bi pomogli klijentu na obostrano zadovoljstvo.